Jesi li ti jedan od mnogih koji cijene samo pravu muziku od bendova traže savršenstvo i tehniku? Jesi li ti jedan od njih? Nisu bitne riječi, nije važna poruka. Bitno ti je samo da se nešto izgovara. Bitno ti je samo da ekipa dobro svira, ali to mene baš ne fascinira.